Toni. Bog Sandra i pozdrav svima koji nas gledaju i slušaju. Evo, nakon prvog stupa došla je na red i tema drugog stupa, koje, o kojem smo i ti ja dosta pisali na blogu i, i nekakva je ideja naša bila da potaknemo ljudi da malo više razmišljaju o toj nekoj mirovinskoj štenji općenito. A kroz možda drugi stop treba osvijesti da zapravo i svi smo i na neki način investitori na tržištima hmm. kapitala. Pa evo, danas bi malo više o tom drugom stupu. Tu postoji neki potencijali za one koji ih nisu iskoristili kako malo poboljšati te mirovine ako ikako moguće. Međutim, znamo kao što smo rekli da se iz naših nekih bruto plaća izdvaja tek pet posto iznosa što nije nekakva cifra što znači da će vjerojatno za neke bolje mirovine treba stvariti neku osobnu štednju ali iz tih pet posto se može ne, na neki način upravljati i, i pozivamo evo ljude da danas da poslušaju i da na neki način poprave, ajmo reći, tu svoju krvnu sliku jednog dana budu išli u mirovinu. Tako je, da, puno je bilo priče o nekakvim eventualnim e, promjenama koje bi tu mogle biti reformama ili mirovinskog sustava. Nadamo se da će ti iznosi biti viši u budućnosti, ali na to ne možemo utjecati. Na, dakle, tako je kako je. Dakle, tri puta više izdvajamo u prvi stup, znači 15% bruto plaće, ali 5%, e, kao što si rekla, samo e, u drugi. Ali s tom bitnom razlikom, opet, e, da sa tim nekakvom iznosom možemo malo aktivnije upravljati, ali da se tako izlaze, nije to i dalje aktivno upravljanje, na, na, na sreću, ja bih rekao. Ovaj, na koji način? Pa na način da postoje tri različite kategorije, dakle, do 2014. godine je postala samo jedna kategorija, dakle, investirali su se ovaj, novci doduše postoje četiri mirovinska društva koje imaju svoje fondove koji investiraju unutar svake kategorije, tako da postala samo jedna kategorija do 2014. Nakon 2014. imamo A, B i C kategoriju i dakle u svakoj kategoriji imamo po jedan fond od svakog e, mirovinskog društva, dakle to su e, PBZ, AZ, e, Raiffeisen i pomozi mi četvrti... Erste. Erste, da, Erste, da. da dakle to su ta četiri pružatelja. E, tako da po nekakvom automatizmu, e, sve do prije nekoliko godina, svi osi, novi osiguranici, dakle, oni koji su počeli e, sa nekakvim radnim odnosom, su bili smješteni u srednju B-kategoriju. E, tek unazad nekoliko godina po automatizmu se smješta u A kategoriju. Mislimo da je to pozitivan pomak. Rećemo i, i zašto. E, nekako te razlike među tim kategorijama su najviše u investicijskoj strategiji. E, mislim, možemo se složiti vjerojatno i ti i ja, Sandro, da su ja i, i B i C kategorija poprilično konzervativne, dakle poprilično e, niskog rizika, samim time, naravno, nizak rizik, e, niski prinos, jer o tome smo pričali već dosta puta, ali ipak postoje nekakve razlike, dakle, kategorija C je najkonzervativnija, e, kategorija B je nekako umirana, barem prema toj njihovoj skali, jel, i kategorija A je najviše dinamična, dakle, nešto malo više rizika, ali e, nešto, nešto je viši prinosi. Tako da evo, možeš ti možda Sandra nekako o detaljima razlike među, među kategorijama? Pa da, u biti je kao što si rekao, kad se recimo zaposlimo, ukoliko sami ne odaberemo, Regos će nas u, u jedan od fondova kategorije A, to je naravno pozdravljamo jer su unatrag, pa ja mislim im nešto više od možda pet godina svi bili svrstavani u kategoriju B, koja je neka nazovimo umjerenog rizika, iako je, kao što si sam rekao, za nas je to sve prilično niskog rizika ili nižeg rizika od onoga što je, se deklarira jel kroz tu kategoriju znači svrstava se u kategoriju a i u njoj možete zapravo biti članom po novome sve do pet godina prije odlaska u starosnu mirovinu prije je to bilo deset godina i onda bi vas se automatski prebacivalo u kategoriju b a onda pet, minu, pet godina prije u kategoriju c znači vi sad možete ako i niste odabrali, odabraće za vas REGOS, biti sve do praktično pet godina prije mirovine u kategoriji A. U kategoriji B praktično ste do nekih, možete ostati praktično stalno do same mirovine, a prije je to bilo, kao što sam rekla, bi vas prebacili pet godina prije u kategoriju C. I ta kategorija C koja je najkonzervativnija, praktično možete cijelo vrijeme biti u njoj, ali evo ne bi savjetovali ako kada budemo malo pogledali prinose, zašto ne, pogotovo posljednjih godina kada je zbog rasta kamatnih stopa zapravo ti prinosi po obveznicama drastično pali i na neki način svi koji su bili već konzervativni u kategoriji C su još dodatno kažnjeni, ajmo tako reći, za, sada, za svu svoju nesklonost riziku i praktično nemogućnosti drugačijeg odabira jer ova promjena o kojoj pričamo nastupila je tek ove godine, znači tek od jedanjedandeset četiri mm. ne morate biti zadnjih pet godina u kategoriji C to je na neki način kaznilo te ljude jer oni zapravo imaju sa vrlo niskim ukupnim cifrom odlaze u mirovinu odnosno u taj nekakav, u isplatu mirovina iz nekakvog drugog stupa tako je, da dosta ovaj, pričamo o nekakvim tim eh, imovinskim klasama i odnosu eh, rizika i prinosa općenito tako da jel znamo da su recimo obveznice su imovinska klasa koja je dosta u pravilu jel nižeg, nižeg, nižeg rizika ali nižih prinosa tako da eh, gotovo cijela imovina koju investiramo u kategoriji c se investira u obveznice i slične nekakve instrumente vrlo niskog rizika a kako idemo prema b kategoriji odnosno a tako se sve više i više investira u dionice s tim da je u A kategoriji, dakle, koja je nekako najdinamičnija, što smo rekli, nekako otprilike 40% toga se investira, dakle, ukupnih sredstava u dionice, što, ponavljam, opet je vrlo, vrlo konzervativno, pogotovo ako usporedimo, recimo, s mirovinskim sustavima nekakvih drugih razvijenih zemalja, pa evo imamo primjer norveški taj naftni mirovinski fond, pod navodnike, dakle, gdje su investirali taj nekakav profit koji imaju od izvlačenja, dakle, nafti, prirodnog plina, za svoje građane investira otprilike 70% u dionice, nekak dvadeset 20% u obeznice, ostatak u nekretnine, dok recimo Švedska gdje trenutno živim, dakle novci koji se izdvajaju za nekakvu našu osobnu mirovinu investiraju se 100% u dionice sve do nekoliko godina prije odlaska u mirovinu i tek se onda do odlaska u mirovinu i čak nakon odlaska u mirovinu lagano prebacuju prema obveznicama nekako krajnja lokacija 60% dionice, 40% obveznica Dakle, čak u 75. godini jel, života investira se puno dinamičnije, puno više u dionice nego što naš naj, najdinamičniji ovaj, mirovinski, eh, mirovinska kategorija drugoga stupa, dakle, kategorija investira u startu, dakle, nekakav omjer 40-60. Tako da, eh, jednostavno, ne možemo tu, previše birati odnosno možemo birat barem da smo onda u toj a kategoriji dakle koja ima više očekivane prinose tako da to je jedna definitivno početni točaka kako možemo utjecati na to da, da si povisimo očekivanu mirovinu ja bih rekao za veliku većinu građana jer taj nazovimo to tako viši rizik jednostavno ne znači nam puno ako ispred sebe imamo velik broj godina do odlaska u mirovinu znači jednostavno ta a kategorija mislimo da je za veliku većinu građana je, je, sasvim ovaj dobar, dobar izbor za što je moguće dulji rok štenje u drugom stupu. Pa tu bi ja još dodala da ne samo da su ti omjeri po našem sudu, ja se tu s tom potpuno slažem, prekonzervativni, ono da vrlo rano ulazimo u još niže, ajmo reći, udjele dionica, znači sa, nema potrebe da sa 65 godina se svede ti udjeli na u ukupnom našem mirovinskom portfelju na nulu, to je stvarno van pameti. Meni osobno dodatno je to što je to praktično ulaganje isključivo ili u najvećoj mjeri u Hrvatsku. Znači, spomenuo si Norveški fond koji ulaže u globalne dionice i obveznice, dok je većina ovih naših ulaganja vezani za Hrvatsku, što državnih obveznica, što hrvatskih dionica hrvatskih firmi i osobno nemamo naravno ništa protiv hrvatske ali imamo protiv ovakvog načina ulaganja jer protivno je svemu onome što ti i ja zagovaramo znači tu neku globalnu diversifikaciju i taj nekakav ono e, rizik možda potencijalne nelikvidnosti znači mi generalno ne vidimo razlog zašto se ne bi dio naše mirovinske štednje investirao kao što to rade evo šveđani norvežani a to je u globalne e, najbolje e, dionice pa neke, nekakvog Amazona, nekakvog Epla imati malo u svojoj mirovini, ja mislim da ne bi bilo loše. Znači, generalno ići u smjeru veće globalizacije i generalno ići u smjeru većeg udjela dioničkih dionica, odnosno dioničkih fondova jer ne, nismo ljubitelji niti pojedinačnih ni dionica, ali ajmo reći tako u nekakve košarice takvih dionica, u kasnijoj dobi bi bile za nas donosile veće prinose. Jer kao što sam rekla na početku, ljudi s pravom mogu biti razočarani, ovi koji su blizu mirovine, kakvi su im rezultati zadnjih par godina. Pa evo, to ćemo možda kasnije malo i komentirati. Da, znači spomenula se tu koncentraciju rizika. Znači moramo biti svjesni da već ako živimo recimo u Republici Hrvatskoj, imamo tamo i plaću, možda imamo tamo nekretninu, imamo tamo i druge, nekak, druge oblike imovine moramo znati da je naš ovaj mirovinski taj fond koji investira u drugom stupu opet investira većinom u Hrvatsku tako da moramo se onda barem pobrinuti da ovim nekakim svojim samostalnim investiranjem investiramo što je moguće više van Hrvatske baš zbog te diversifikacije rizika to, to stalno spominjamo nažalost ne možemo utjecati na investicijsku strategiju drugog stupa dakle takva je kakva je ali možemo dakle rekli smo nekako ta promjena kategorije je možda najbitnija i onda naravno unutar kategorije mi možemo i samostalno birati koji fond od ova četiri društva koje smo spomenuli želimo, inače se on nasumično ovaj, određuje kad postanemo osiguranici, ali treba imati na umu da postoji nekakva izlazna naknada, dakle tek nakon tri godine što smo članovi jednog fonda možemo promijeniti u drugi fond bez naknade. iznimka jedina ako mijenjamo kategoriju, ali ne i društvo e, koje upravlja fond. Dakle, recimo da imam, ne znam, RST u B kategoriji, mogu se prebaciti u RST u A kategoriju bez ikakve naknade, ali ako sam već unutar A kategorije, želim se prebaciti, ne znam, iz RST u PBZ, onda postoji izlazna naknada e, ako to radimo, ako smo bili članovi e, kraće od tri godine. Tako da, eto, to su neke stvari koje treba imati na umu. Ljudi nas često pitao kako napraviti tu promjenu. Donedavno je to bilo moguće samo jedan put godišnje u mjesecu rođenja, što smo se nakon, malo smo se isprdali s tim pravilom jer nije imalo nikakve logike. Napokon je to promijenjeno ove godine, tako da od ove godine se može, dakle, bilo kad praktički, jel, znači ili fizički, dakle, otići u Finu na, na šalter Regosa ili na stranicama Regosa online može se promijeniti kategorija doduše mislim da je potrebna visoka razina pristupa sustavu ovaj građani, tako da jel, možda, možda nemate visoku razinu pa ćete morati ili e, nabaviti e, mislim da se može preko certili aplikacije ili preko čitača osobne iskaznice jel, dobiti visoka razina tako da ako to nemate onda nažalost morat ćete otići fizički ali to. E, promjena ništa, ništa ne košta, hoće li ona sama po sebi donijeti ne znam kakvu mirovinu, neće, ali je li korak u pravom smjeru, definitivno mislim da je. Znači, jednostavno efikasnije ćemo investirati te naše novice za budućnost, pa makar je bilo to pod navodnike samo 5% bruto plaće, popriličan iznos se tu skupi, je, to uskupi, je li, kroz nekakav prosječni radni vijek. Da, definitivno. Ovo što si spomenuo, da se moralo u ne znam, mjesecu rođenja, prije par godina je bilo svake treće godine u mjesecu rođenja. <laughs> ono, kad se poklope neke planete, mislim da je ovaj možda najbolja definicija. Znači, ne nije bilo razloga za takva takve ograničenja, što je evo sad jasno iz iz ovog što si rekao, znači danas je to moguće napraviti praktično stalno, što mi ne bi preporučili, napravite jednu promjenu, pa pričekajte ako ništa drugo tri godine, jer tamo su akumulirana neka sredstva u kojoj će vam se naplatiti naknada, ali kao minimum, jel, se iz kategorije B fonda u kojem jeste, možda u kategoriju A, što je slučaj za većinu ljudi, jer nekih 80% ljudi je još uvijek u kategoriji B, bez obzira što mi pričali, pisali po blogovima, velik broj ljudi dalje sjedi u kategoriji B, koja, podsjećam, ima oko 20% posto nekakvih dionica znači u portfelju što je prilično nizak postotak i tu po meni postoji po nama postoji prostora da se kroz malo rizičnije investiranje realiziraju i bolji prinosi. A sad koliko bolji, ja sam radila neku analizu i to nija smo komentirali. Znači, deset, ono što volimo nekako, pogledat ćemo, evo je Toni, tebe, ću ja zamoliti da, da, daš možda sliku kako izgleda već ova 24. godina, ali ono što sam ja radila na blogu je analiza zadnjih 10 godina, ali je nekako ideja da, znači uvijek prinose treba po meni gledati minimalno pet, a idealno i 10 godina koji daju neku realnu sliku povijesti, znači znači uspješnosti ulaganja i ono što je evidentno je da, je, da su prinosi kategorije A drastično nadmašuju prinose i kategorije B i kategorije C. Mi pričamo razlike možda o dva postotna boda između kategorije A i kategorije B i onda između B i C, što znači da je ne znam, kategorija A nosila ne znam, 6 do 7%, kategorija B 4 do 5, a kategorija C 2 do 3. Šta to znači? To znači da na dugi niz godina od 20 godina, možda ili 30 ili 40, koliko ćemo provesti u štednji u tom drugom stupu, to može znači za istu osobu koja isto zarađuje do 50% razlike u mirovini. Jel? I mislim da je jako važno da ljudi osvijeste da se ti sitni, nazovi postoci, akumuliraju. I evo, ja sam na blogu objavila i koliko su uspješni pojedinačno bili fondovi. Ono što je, evo, nekako, mislim da možete tamo i pogledati, ali neki su fondovi značajno podbacili u svim kategorijama, dok su neki bili možda bolji opet u svim kategorijama. Tako da trebam osim same kategorije, kao što smo rekli A, B i C, malo pogledati fondove i njihove rezultate i pogledajte, nemojte pogledati samo godinu 24. Pogledajte uh, dulji niz godina i onda ćete dobiti neku sliku, ostalom dati povjerenja tim fond menadžerima da upravljaju vašim novcem. Ja se nadam da ćemo jednog dana, o što si rekao, nemamo baš puno mogućnosti utjecanja, osim promjene kategorije, ali ja vjerujem i nadam se da ćemo jednog dana imati i na to utjecaja, ali to treba ono jedna pokretačka snaga, puno ljudi koji će tražiti promjenu da se takve stvari uopće realiziraju. Za sad, ono, ajmo se bazirati na tu eventualnu promjenu kategorije. Tako je, da, trenutno, nažalost, ne možemo mijenjati tu alokaciju, dakle, u odnos dionice obveznica, ne možemo ni geografsku izloženost, ali možemo birati kategoriju i fond. Dakle, evo, konkretno za fondove kategorije A možemo, ako kliknemo na stranici hireportfolio.hire, vidimo tu imamo i prosječan godišnji prinos na, na posljednjih pet godina, to je najdulji period koji tu možemo vidjeti, ali za, za dulje periode, evo, Sandra je radila na svom blogu, pa možete tamo pogledati ali u zadnjih, u zadnjih pet godina vidimo da recimo ova kategorija je u nekakvu rasponu od 5% do 8.6%, dakle PBZ je tu prednjač, ovaj fazan je bio na posljednjem mjestu i tu imamo i MIREX, dakle to je nekakav prosjek ta, ta četiri fonda, dakle on je 7.4%, dok recimo kategorija B već je to značajno niže, dakle evo da ne idemo sad posebno evo, po svim fondovima, ali prosjek je 4.3%, dakle, 3% prosječno godišnji niži prinosi, to je poprilično velika razlika na dugi vremenski rok. I onda kategorija C, koja je bila posebno loša, što si rekla, Sandra, penalizirali su se ti osiguranici, naravno neki su i tamo, jer su po slovu zakona morali biti, većina je ponekako pasivnosti, jer ne znaju da dakle, mogu sad i u posljednjih pet godina biti u kategoriji B, ako to žele. Ne more. Znači u kategoriji C je obvezno biti samo šest mjeseci do odlaska u mirovinu trenutno, ali treba podnijeti jel, poseban zahtjev da bismo ostali barem u B kategoriji do tad. Tako da, evo, prosječni prinos je bio jedva iznad 0, posto posljednjih pet godina, dakle, e, za prosječan za sva četiri fonda u kategoriji C. E sad, e, još jedna vrlo, vrlo bitna stvar koju treba imati na umu su razlika nominalnih i realnih prinosa, znači, e, nismo o tome možda toliko još pričali na, na podcastima, ali inače kad pričamo o prinosima, pričamo o nominalnim, dakle, koliki je prinos u apsolutnom iznosu ali još je bitnije možda znati koliki je taj prinos u na inflaciju znači ne znači nama puno ako smo mi na neku našu investiciju dobili pet posto prinos ako je inflacija te godine je bila 10%. posto znači realno smo u minusu pet posto dakle pet minus deset znači zapravo naša kupovna moć se smanjila tako da treba gledati znači, koliki su ti fondovi imali prinos u odnosu na inflaciju pogotovo proteklih godina kada je ta inflacija bila značajno viša i tu znamo da dionice u pravilu funkcioniraju puno, puno bolje u inflatornim vremenima nego obveznice. Pa evo mislim da ste ti Sandra imale nekakve brojke pri ruci, ali u globalu možemo reći da je A-kategorija jedina koja je zapravo pobijedila inflaciju u posljednje vrijeme Nakon, relativno značajno dok, dok B i C kategorija nisu uspjele prati korak da pače C kategorija po poprilično minusu u odnosu na inflaciju. Da, upravo to, htjela sam reći da su ovo sve što gledamo nominalni prinosi i onda sam iz tog razloga, jer dosta ljudi kaže, ok, al daj mi reci, to je sigurno realno, u realnim vrijednostima kad oduzmemo inflaciju, sigurno sve, sve u crvenom, međutim nije tako i ono što sam gledala je zadnjih pet godina, zaključno sa 23. znači kolika je bila, jer je tu je zapravo najveći udarac inflacije, onih nekih 25%, ako uzmemo podatke Državnog zavoda za statistiku, i gledala sam kumulativno prinose, znači fondova kad kategorija A, B i C i ovo što si rekao, kategorija A je u zelenom, znači koliko god, ali ipak, su to, ipak smo završili u nekakvom ono plusu, jel, u realnom smislu, dok je totalni potop na kategoriji C. Znači ljudi su tu do nekih 20% sa svojim novcima u minusu i onda još ako idu u mirovinu, znači taj iznos umanjen jel? iznos koji je zbog, zbog takvih loših zarada, ajmo reći, na obveznicama ostvaren u prije odlasku u mirovinu, odlaze u, ne znam, taj iznos im se prebacuje u jedno od mirovinskih osviravajućih društava ako su odabrali takvu mirovinu jel? i od toga im se dalje isplaćuje. Znači, sa starta, startna osnovica im je već niža i onda to je nekakva osnovica za izračun buduće niske mirovine. Tako da, ono što pozivamo ljude da te kategorije, koliko god su nam mala izdvajanja u, u drugi stop i koliko god nemamo utjecaja na tu strukturu, odnosno investicijsku strategiju, imamo u onom dijelu gdje trebamo se prošetati, kao što si rekao, najvjerojatnije do fine, ili, ili ako imamo smo tehnički malo bolje kapacitirane da možemo i preko čitača napraviti tu promjenu, jer to je stvarno doslovce par klikova i to možete napraviti sada bilo kad. Znači, zbog malo viših prinosa na dugi rok vjerujem da se isplati. Tako je da nema više izgovora za prebacivanje u ovu kategoriju. Mene dosta često ljudi, vjerujem i tebe Sandra, pitaju pa dobro koji je onda fond odabrati unutar kategorije, znači mi niti ovaj, možemo, niti želimo jel, ikoga reklamirati od ovih jel, društava koje, koje jel, upravljaju tim fondovima, naravno možemo pogledati i prosječne prinose u prošlosti, ali naravno nisu nikakva garancija budućih prinosa, tako da bih rekao možda je bolje E, pogledat svaki e, od tih fondova posebno. Jel? Mislim da se to može napraviti. E, tamo smo komentirali prije Sandra na stranicama HANFA e, kakvi su njihovi sastavi, dakle koliko točno investiraju u dionice, koliko u obveznice, kako je to geografski raspoređeno. Dakle, mi uvijek idemo prema e, nekakvim onim fondovima, a toga se držimo i kod našeg samostalnog investiranja, dakle da investiramo više jel? nešto u dionice naravno u skladu je li, s našim ostalom tolerancijom na rizik i vremenskim horizontom i tako dalje i da investiramo što je moguće više globalno. Dakle, već smo spomenuli konkretno brojka otprilike 75% sve imovine u drugom stupu se investira u Republici Hrvatskoj, znači tri četvrtine, dakle samo jedna četvrtina van Hrvatske i to ako se ne varam je većino investirano u regiji, znači opet nisu to nekakve investicije, nećete pronaći baš ovaj, Puno ili, ili imalo, znači Apple ili Microsoft ili Tesle u svom portfelju drugog stupa. E, tako da to treba, što smo rekli na početku svjesni da smo svi mi investitori, htjeli to mi, mi ili ne. Također, je da je imovina koju imamo u drugom stupu je naša osobna imovina. Pa samim time ona, je, ona se i nasljeđuje. Tako da toga treba svjesni. Znači, to je doslovno kao da imamo nekakve dionice, obveznice, fondove na nekom na našom investicijskom računu. I tako to treba i tretirati. Znači, trebamo se. Oko toga brinuti koliko možemo, znači nema tu nekakvog aktivnog upravljanja, ali barem odabir real kategorije, rekli smo daleko najbitniji i onda eventualno odabir, odabir fonda kao nekakav drugi korak. Mislim da je to ovaj jedan od načina kako možemo barem nešto povisiti našu očekivanu mirovinu. Da, mislim, malo smo komentirali apsolutne iznose, pa smo rekli da ne znam, u našem mirovinskom, znači u drugom stupu nekih 21 milijarda je eura na nekih 2 miliona članova. Isto tako, kad uzmemo to, dodamo, na to dodamo 35 ili koliko milijardi eura koje držimo još uvijek na bankama, to je jedna onako solidna cifra novaca koja je praktično zarađuje vrlo niske prinose. Kao što smo rekli, ovi 21 milijarde manje više u B kategoriji, što je skoro 80% u nekakvim državnim obveznicama i onda kažem, dodamo na to neke depozite u bankama i dodamo na to neke kupnje obveznica koje smo imali sad možda prilike sudjelovati u zadnjih par rundi koje ili trezoraca koje je država ponudila mi smo kao investitori užasno konzervativni jel i i, i nekakav izlazak malo u veći rizik, a to ćemo pričati možda u nekim drugim podcastima je svakom bi dobro došlo. Znači, pored svega toga još investiramo i nekretnine i tako dosta smo mi to komentirali, ali treba osvijestiti da je velik dio tog novca, kažem, i kroz mirovine investiran vrlo, vrlo konzervativno i kao što smo rekli lokalno, ovaj, geografski zapravo orijentirano isključivo na, na praktično Hrvatsku. Tako je, da. Znači, svi, opet, da kažemo, svi smo mi investitori, htjeli mi to ovaj, sebi priznati ili ne. E, također, možda i da, da spomenemo, dakle, jednom kad i odemo u mirovinu, ali kad ostvarimo pravo, možemo isplatiti jednokratno dio imovine iz drugoga stupa, dakle, maksimalno 20%, prije to bilo e, maksimalno stavljeno na 15%, ne bi to preporučili, osako ako nije baš onako prijeka potreba, naravno, s time ćemo Ovaj, umanjiti eh, taj, taj dio eh, mirovine koje dobivamo iz drugog stupa eh, tako da evo spomenuli smo bili u prošloj, prošloj epizodi ta nekakav kalkulator za izračun mirovine moja mirovina HR, ali da spomenemo i, i da na stranicama Hrvatskog mirovinskog osiguravajućeg društva, dakle stavit ćemo link eh, u opis HRMOD.HR da tamo postoje i kalkulatori eh, za izračun različitih načina eh, isplate eh, dakle, te mirovine dakle hoće li to biti zajednička mirovina, hoćemo li imenovati nekakve korisnike, odnosno nasljednike u zajamčenom razdoblju i tako dalje. Dakle, sve te, te nekakvi faktori nam mogu utjecati na to kakav će nam biti točno dakle, taj iznos mirovine koje ćemo dobiti iz drugog stupa. Da, ovo što dodala bi na ovu jednokratnu isplatu, ljudi je i zaborave da se treba pratiti vrlo izgledno još i neka, neki porez, jer to će prijeći neke, znači oporezuje se svakako samo je pitanje ako pređe još neke veće razine, da se onda i po višoj stopi oporezuje i kao, osim ako nemaju znači stvarnu, stvarnu životnu potrebu ili znaju bolje kud s tim novcima onda radije neka ostane u takvom nekom drugom stupu. I treba reći da ono kod odlaska u mirovinu mi zapravo biramo hoćemo li koristiti tu mirovinu iz drugog stupa ili kao neku varijantu kombinirane mirovine, što ja vjerujem da će godinama postati normalno i standard, jer trenutno ljudi el, mogu znači, ili zabrati tu kombiniranu mirovinu ili odlučiti da se sva sredstva zapravo presele el, u prvi stup, jer tim se na neki način odričemo mirovine iz drugog stupa i onda dobijamo isključivo ono o čem smo pričali u prethodnom podcastu. Znači, ideja je da zapravo mi kroz ovo odabir kombinirane mirovine smo zainteresirani da u tom drugom stupu imamo kvalitetne iznose, da sutradan donese neku dodatnu vrijednost na onu mirovinu iz prvog stupa za koju smo rekli da nemamo apsolutno nikakve kontrole. Jel? I ovo što si spomenuo, tipovi mirovina, a to je dosta vezano i uz nasljeđi, pitanje nasljeđenja privređivanja koje ljudi ne poznaju. Prvo, često ljudi, često sam čitala kako ljudi kažu ne nasljeđuju se mirovine iz drugog stupa. Znači imate nekoga ko štedi, odnosno član je normalno jer radi u drugom stupu i dogodi se smrtni slučaj. Znači pitanje je da li nasljednici dobijaju ta sredstva iz drugog stupa. Da, ono odgovor je da, Znači, ako ta osoba nije još počela koristiti mirovinu, još uvijek radi, tamo u drugom stupu postoje neka sredstva, znači nasljednici dobijaju taj iznos, samo je pitanje ako imaju pravo na obiteljsku mirovinu, onda to dobijaju u obliku obiteljske mirovine, a ako ne, onda se taj iznos jednokratno isplaćuje nasljednicima. Međutim, ako osoba je već otišla u mirovinu i počela je koristiti mirovinu iz drugog stupa, onda je jako važno kakvu je mirovinu odabrala. Jel? Ako je odabrala mirovinu koja ne podrazumijeva nasljeđivanje, onda taj iznos neće otići nasljednicima, e, to je ova mirovina sa zajamčenim razdobljima. Jel? Tako da kad budete možda čitali negdje ili pisala sam i na blogu dosta o, o tipovima mirovina, ta i mirovina sa zajamčenim razdobljem zapravo znači da ste imenovali nekakvog nasljednika. Ukoliko se odabere pojedinačna mirovina, onda tu nema nasljednika. Znači ne pričamo o tome između supružnika, nego baš pričamo o imenovanju osobe koja bi naslijedila mirovinu iz drugog stupa. Tako da ima tu dosta, nazovimo to, caka koje, koje treba razumjeti i opet što zbog manjka transparentnosti, što zbog nezainteresiranosti generalno javnosti za takvim informacijama, o tome se generalno malo zna. I ono što teško kažem da ćemo utjecat na to da sad ljudi ono krenu razumijevanje vrsta mirovine i odabira izračuna, ali evo uz kalkulatore koji su dostupni, znači pričali smo o kalkulatoru iz prvog stupa gdje već možete vidjeti prvi stup, tamo možete vidjeti ako se ulogirate, kao što smo pokazali na, na stranicama Moja mirovina, možete dobiti osjećaj koliko će vam izgledati i mirovina iz drugog stupa a isto tako možete koristiti kalkulatore ova dva moda da si vidite evo koliko danas imate u stanje na osobnom računu koliko bi to donijelo neku mirovinu da ste recimo kojim slučajem 65 godina. pa da si napravite neke simulacije i da malo više razmislite o tome što bi se dalo napraviti tako da ono ima tu prostora stalno pričamo ali trebamo trebamo malo se angažirati oko cijele te priče tako je da rekla si tu puno caka, teško je to pratiti ovaj, i nama koji smo u tome puno više nego prosječni građani, kamoli li prosječni građani, ali evo, pokušali smo znači, u jednoj epizodi pokret barem ono sve najbitnije što se tiče drugog stupa. Dakle, ako Bar ja osobna ako je baš malo sumirati cijelu epizodu, ja bih rekao da je imovina koju imamo u drugom stupu naša osobna i da tako trebamo i tretirati. I drugo, da je ta odabir kategorije možda to najbitniji faktor, ali na koji možemo utjecati, koji će u najvećoj mjeri utjecati kolike ćemo prinose imati u tom drugom stupu. Tako da, e to, toliko ovoj temi za danas. Drugi put ćemo pričati o trećem stupu, jel, pa onda kasnije nekakvim drugim opcijama za, za povišenje mirovine. Tako dakle, da ako već niste preplatite se na kanal i vidimo se u budućim epizodama. Hvala svima i pozdrav vidimo se.